Marijana. Dragi gosti, uzvanici, pokrovitelji, sve skopaljke i skopljaci i svi gledatelji na tribini i u parteru. Dobar dan vam želim iz ove male, sad uredno opremljene sportske dvorane, osnovne škole Uskoplje, zadnjeg dana 23. Uskopaljskih jeseni. Pod nazivom Kroz Uskoplje s pjesmom. Svima upućujem naš već prepoznatljiv pozdrav. Zdravi i veseli bili i s nama se veselili. A naše jeseni omogućili su nam pokrovitelji. Naša općina, Gornji Vakuf Uskoplje i naš načelnik, gospodin Sead Čaušević. Ministarstvo nauke, obrazovanja, kulture i sporta u kantonu Središnje Bosne, gospodin Bojan Domić. Središnjica Hrvatskog kulturnog društva Napredak Sarajevo. Sponzori, donatori ovogodišnjih uskopaljskih jeseni su Domnet D.O. Uskoplje, MIP Šande, javna ustanova Dom zdravlja Gornji Vakuf Uskoplje, Sesar samostalna trgovačka radnja, Ingrup D.O. Uskoplje, Vintex D.O. Jadro D.O. Kafe Bar Carpe Diem D.O. Jurtok D.O. Central osiguranje, Automehaničarska radnja Tomić, Mjesnica Čiro. Sponzore nisam sve pročitao jer nismo dobili sva izvješća iz banke, a kasno smo poslali zamolbe pa molim za razumijevanje. Još jednom hvala svim sponzorima i pokroviteljima, molim jedan veliki pljesak za njih. Dragi prijatelji, program 23. Uskopaljskih jeseni došao je do današnje nedjelje, a danas je glazbeno-umjetnički program Kroz Uskoplje s pjesmom. Završili smo mimohod gradom kulturno-umjetničkih društava, a sada se nalazimo u dvorani osnovne škole Uskoplje i pred nama su Mažoret klub Uskopljanke, Crkveni zbor Marije Propetog Petkovića, Kulturno-umjetničko društvo Turanj Karlovac, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Tamburica Korače, Kulturno-umjetničko društvo Izvor Generalski stol, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Jozo Krišć Roško polje, Kulturno-umjetničko društvo Zvuk s kamena i krša Proložac Imotski, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Brila Župa Mostarski Gradac Široki Brijeg, Kulturno-umjetničko društvo Naši korijeni Bistrica Žepče, Hrvatsko kulturno društvo Napredak Bugojno, Kulturno-umjetničko društvo Stari Hrast Novi Travnik, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Donja Rama i Hrvatsko kulturno društvo Napredak Uskoplje. Molim jedan pljesak našim kulturno-umjetničkim društvima koja će danas nastupiti. Svi oni su došli da nam razvale dušu, da pokaže svoju nošnju, svoju pjesmu i svoje običaje. Hvala im na dolasku i odricanju, hvala za ovu ljepotu. Dragi skopaljke i skopljaci, danas na nedjelu folklora kroz Uskoplje s pjesmom, kad se Uskoplje veseli, kad Uskoplje pjeva, u goste su nam stigli naši prijatelji, pokrovitelji i uzvanici. Gospodin Bojan Domić, Ministarstvo nauke, obrazovanja, kulture i sporta u kantonu Središnje Bosne.
gospodin Josip Križanović, dopredsjednik središnjice Hrvatskog kulturnog društva Napredak u Sarajevu. Gospodin Dražen Matišić, predsjednik općinskog odbora HDZ-a Bosne i Hercegovine u Uskoplje. A sa nama su i župnici Josip Matijanić, velčasni Mato Križanac, velčasni Ilija i Tadija Ivoš, svećenici fra Mato Topić, fra Mario Kvačić. Pozdravljeni i svećenici. Pozdravljam sve naše gospodarstvenike, pozdravljamo i televizijsku ekipu Herceg Bosne. A primili smo brojne pozdrave i čestitke u izraz osobitog štovanja da i ove jeseni obilježimo u toplom i prijateljskom ozračju. A sada idemo po protokolu. Budimo veseli i nek teku uskopaljske jeseni. A na binu pozivam zbor Blažene Marije Propetor Petković pod vodstvom časne sestre Helene Bakuna. Poštovani gledatelji, ustanimo i dostojno pozdravimo himnu Bosne i Hercegovine, himnu hrvatskog naroda i himnu napretka koju će otpjevati crkveni zbor Blažene Marije Propetor Petković.
hvala našem predsjedniku, hvala našem zboru, a ja sada pozivam nositelja i organizatora Uskopaljskih jeseni, predsjednika Hrvatskog kulturnog društva Napredak podružnice Uskoplje, primarijusa doktora Tvrtka Krajinu, da uruči pozdrave dobrodošlice. A iza toga će zbor Marije Petković otpjevati jednu pjesmu Hrvatskog sam roda sin. Dragi prijatelji, pozdrav upućujem svim gostima, uzvanicima i sudionicima na 23. Uskopaljskim jesenima. Hvala svima na odzivu, hvala mojim napretkovcima i starim i mladim, hvala Pavi Sičaju koji je ovo započeo. Ne smijemo zaboraviti u pozdravu naše glavne pokrovitelje, općinu i našeg načelnika Serada Čauševića, ministra gospodina Bojana Dovića, Ministarstva obrazovanja, nauke, kulture i sporta, Kantora Središnja Bosna. Hvala mojim pomoćnicima u organizaciji Zdenku Malinar, policijskoj postaji, radnicima elektroprijenosu. Hvala ravnatelju osnovne škole Iliji Matišiću i domaru Josipu Baniću. Hvala Dražanu Matišiću i Goranu Batiniću za podršku u financijskoj organizaciji. Hvala Toni Bošnjaku i njegovoj firmi Aureus na ovoj bini. Hvala Mirku Sesar za onaj grah, Anti Tomiću, Zriku i Anti Kakušiću. Hvala svim donatorima koje smo čitali ili koje nismo pročitali i koji su utkali svoj trud i muku da ove jeseni uspiju. HKD Napredak Uskoplje kao i naš grad je mala podružnica i ovakvim druženjima gledamo steći nove prijatelje, ali i promovirati naše društvo, našu kulturu, našu općinu i regiju. Evo 23 godine osmišljavamo, usavršavamo i održavamo našu manifestaciju Uskopaljskih jeseni. To je kulturno-turistička destinacija naše općine, regije i naše središnjice. Dragi prijatelji, naši voditelji su ukratko predstavili program Uskopaljskih jeseni i svi ste ih gledali putem ovoga interneta i tako dalje. Kroz ovih 8 dana i pozdravili smo sve naše goste i zvonike i još jedan pozdrav svima, a ja danas upućujem svojim folklornim društvima ovu svoju poznatu dikticu. Zajedno smo sastavili prevod Kada slidim srce mi veselo. Zapjevajte glasno kolegice, nek opada sa gorice lišće. Pjevaj momče i veselo budi, pa sva srca Uskoplja probudi. Zapjevajte jer ste veseljaci, zaplješćite krstni Uskopljaci. Ajde cure i za njima snaše, zaigrajte ono kolo vaše. Zapjevati, to nam je od roda, zaigrati, to je razomoda. Tamburaši, zategnite žice, neka ječe zvuci tamburice. Neka ova prirodno potraje, sačuvajmo svoje običaje. Ono si se ja sam ti
pokrovitelja 23. Uskopaljskih jeseni, gospodina Bojana Domića, ministra nauke, obrazovanja, kulture i sporta u kantonu Središnje Bosne, da se obrati skupu i uruči pozdrav dobrodošlice svim gostima i gledateljima. Dragi moji uskopljaci, uskopljanke, dragi njihovi, naravno i naši gosti, izrazita mi je čast što sam danas ovdje. Toliko ja se dobro zahvalio svim sponzorima, pokroviteljima i svima onima koji su doprinijeli da ovaj događaj bude danas. Ima jedna stvar koju moram ga malo nadopuniti. Kažu da mi, vjernici, treba biti zahvalni na svakom danu. Svaki dan nam je Božji dan. Upravo sam razmišljao kako nam je Bog danas, bar meni, podario jedan prekrasan dan. Jesen kakva sam poželiti može. Još kad sam pogledao sve ovo što smo danas mogli vidjeti, slobodno možemo reći da moto nekakve sljedeće, možda ove, treba biti ne samo s Uskopljem pjesmom, nego s Uskopljem ponosno. Jer svi trebamo se ponositi na ovo što ste vi danas nama pokazali. Ima još jedna skupina koju se moramo zahvaliti. Moramo se posebno zahvaliti, a to su svi oni koji su ovo čuvali, sačuvali. Najčešće to su oni koji nisu imali sponzora, pokrovitelja, to su naše bake, naši djedovi, naši stari, koji su opet od svojih starih to uzmali i prenosili na narodni naraštaj. Njihov moto je bio ljubav. Prepoznali su vrijednost u svemu ovome, jer to je upravo ono čim se mi razlikujemo, čim se mi ponosimo i ono što čini nas ovakvi kakvi jesmo. Ja bih, evo, zamolio sve ove nas, mlađe i ove mlađe generacije, da to isto tako čuvaju i da ostave svoje djeci. Da tim se trebamo ponositi. Da ne dužim dalje. Hvala vam svima. Naša obveza, znači hvala tvrtku koji ovo radi, hvala Pavi koji ovo počeo, hvala ovima iz lokalne zajednice koji to podržavaju, sljedeći napretka. Mi se svi trebamo obvezati, samo biti dobra potpora ovom svemu. Samo biti dobra potpora, biti zajedno, jer sigurno radimo dobre i prave stvari. Svako vam dobro i Bog vas pomogao. Hvala ministru za pokroviteljstvo obrazovanja, kulture i sporta u kantonu Središnje Bosne na dolasku i toplim riječima. Hvala za pokroviteljstvo naših jeseni. Molim pljesak za gospodina ministra.